Ti psića želiš ko ja, najboljeg prijatelja. Ti psića želiš ko ja. Ami, prvi dio. Ali to nije moguće. Točno je tako bilo, Ima. Lovac nije uspio. Nevjerojatno. Moram reći da je Flo bila hrabra. Zaštitila je srce prijateljstva, uhitila lovca i spasila princezu Ami. Kad bi imao samo barem upala tako mozga. A ti si znanstvenik, jel? Gluposti. Dobro, slušajte, nemam namjeru odustati, jel jasno? Dok god Ami nije u Pocketville, imamo šansu. Još mogu postati princeza kraljevstva. Ja, Ami, princeza Pocketville-a, želim natrag u dvorac. Opet nije uspjelo. O Bože. Pokušavamo danima i još ne mogu u Pocketville. Možda mi je suđeno ostati ovdje. Ne govori to, Ami. Naći ćemo način. Magic je u pravu. Mjesto ti je u dvorcu, među vjernim podanicima. Svo ovo vrijeme sam se bojala da te neću osloboditi, ali naučila sam nešto od stražara. Nikada ne odustati. Hvala, prijatelji. Vaša mi podrška puno znači. Papo, jesi spremna? Sakri se brzo. Flo, zakasnit ćeš u školu. Spremna sam, tata. Čekam te u autu. Sada moram ići u školu, ali pokušat ćemo opet. Kako god bilo, vratit ćemo te u Pocketville, princezo. Obećajem ti. A sada nacrtajte lijepu sliku. Pokušali smo sve, ali srce ne odgovara. Moramo naći način da vratimo princezu u Pocketville. Mogu posuditi crvenu bojicu? Žao mi, ali treba mi. Ha? Ali ne koristiš. Ali koristit ću je sad. Možeš uzeti moju. Ako je okej, radije bih sjedila s tobom nego s Alicijom. Kako god želiš. Trag prijateljstva. Samo malo, Magic. Dok si bila u školi, pojavila se slika. Znam, zove se Licija. A što ćemo sad učiniti s tim, Flo? Učinit će ispravno. Ići će u Pocketville i naći Liciji psića. Vratit ćemo se što prije. Računaj na to, princezo. O, mogu čekati. Ne brini se, Flo. Jasno je što je tvoj posao. A u ostalom, spot će mi praviti društvo. Nećeš li spot? Jedva čekam da kraljevska straža sazna da si na slobodi, da im vidim lica. Baš će biti sretni. Možda imaju savjet kako da je vratim u Pocketville. Hajde, krenimo onda. Ali to su divne vijesti. Prekrasne vijesti. Hej, nije fair. Što se dogodilo, Ima? Što je bilo? Gle, nije li to super? Nisam baš fan ptica, znaš? Idioti jedni! Kažem da je divno što će se ovo pile roditi!
kad bi samo jednom razumjeli o čemu pričam, što znači kad se ljubimac rađa? Da će dijete uskoro biti sretno? Ne, znači da Ami nije našla način da se vrati u Pocketville. Točno! Nisam na to pomislio! Pa i meni je novo! To znači da će Flo doći i imamo opet šansu ukrasti srce prijateljstva od nje. Ovo nam je zadnja šansa, ne smijete me iznevjeriti! Pa to je fantastično! To su najbolje vijesti! Znala sam da ćeš uspjeti. Jedva čekam da zagrli mami. Cijelo kraljevstvo će slaviti. I baš o tome moramo pričati. Postoji jedan mali problemčić. Ha? Kakav problemčić? Na svaki smo način pokušali vratiti princezu u Pocketville, ali ništa ne uspjeva. Pokušali smo sa svakom čarolijom, ali baš ne ide. Nismo mislili da se to može dogoditi. Da, uvijek sam mislio da će se odmah vratiti čim je oslobodite. Polako, prijatelji, mora biti objašnjenje i podsjećam, bilo je i gore. U pravu si, William, pogledajmo to s druge. Princeza je napokon sigurna kod Flo. Tako je, a sad krenimo na posao i učinimo isto što i kad Ami nema. Nađimo psića za curicu koja ga treba. Dakle, svi do papipedije! Stražari imaju tako velika srca. Za njih dobrobit psića je uvijek na prvom mjestu. Poklon? Što to znači? Ne znam, Magic. Što vi mislite o tome? To je čudan znak. Da možemo vidjeti unutra, možda bismo mogli... Ne, dragi Ciro, nije bitan dar, već je bitan omot oko njega. Što po time misliš, Mela? Pocket kraljevstvo je puno darova, ali ovakav se omot nalazi samo u dućanu božićnog pjetla. Naravno, Mela. To im je specijalnost. Dobar posao, Mela. Bio sam tamo. Stalno to rade. Božićni pjetao je dućan s najljepšim poklonima u Pocketville-u. Pa što onda čekamo? Krenimo! Mrzim sve ove boje zajedno, postane mi zlo! Uvijek sam htio znati što je unutar paketa! Ali to je samo znak, lijepi znak! Podsjećam vas da nismo tu radi zabave! Ma zamisli, nisam znao! Nego da iskoristimo zadnju priliku da ukrademo dijamant od Flo! Ovaj puta kužim, smetemo ih i ukrademo pile zvano ribon! Ma ništa ti ne kužiš, idiote! Bićemo smireni i tihi! Kako to misliš? Što bi trebali raditi? Za sad ćemo se skriti tu kraj prozora i čekati da dođe Flo. Onda ću smisliti nešto. Evo ih! Nemojte da vas uhvate ili ću vas zgromiti! Evo nas, to je dućan! Oni imaju isti omot kao onaj u papipedi. Tako je, vlasnice, na pravom smo mjestu. Dobro rečeno. Ovo je pravo mjesto za svakog kom treba poklon. Znate zašto? Jer vam pomažemo odabrati. Jahuu! Moji pomagači, što god trebate, mogu pomoći. Hvala ti, božićni pjetle, ali tu smo iz drugog razloga. Hajde, mali, uzmi loptu. Ne, hvala, ne sada. Tu smo specifično zbog... Ali to su posebne lopte, zar ne znate? Izabrao si najdrskiju. Kakvu sam izabrao? Au! Ha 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 ha
probam. O-o, makni se, eksplodirat će. Wow! Pao si na foru, mali. Jesi li uvijek ovakav božićni pjetle? Kakvo je to pitanje? Naravno da jesam. O bože, nemam ljepilo. Ne brini, samo uzmi moje. Nije li to divno? Hvala ti, Ribon, jako si velikodušan. A što ti misliš, mala vlasnice? Mislim da smo našli pravog ljubimca za Liciju. Sigurno ne misliš na mene, zar ne, Flo? Da, sigurno mislim. Jedna djevojčica u gradu jako te treba. Pa to je divno. Prijatelji, idem u veliki grad. Imaću vlasnicu. Nije li to divno? Yeah! Yeah! Žao mi je, ali Ribo ne može ići u veliki grad. Ali zašto? Šalim se, opet si pala. A ja sam kao lako vjeran. Sad ozbiljno, znam da vam treba kristalić da se Ribon rodi, a klijent mi je rekao da ga je vidio. Gdje ga je vidio? U spilji bez dna. O, tati je dobra. Nažalost, sad se ne šalim. Ali to je mjesto opasno. Da, nitko nema hrabrosti tamo ići. Moramo razmisliti i smisliti dobru ideju. Znate da nam treba kristalić da dovedemo Ribona u grad. Ja ću biti vodič. Dobro poznajem spilju bez dna, iako nevoljko idem tamo. Pričekajte sekundu, prijatelji. Imam darove za vas. Kaciga za Flo i svjetiljka za svakoga. Spilja bez dna je jako mračna. Treba će vam. Hvala vam. Zbilja ste nam puno pomogli. A dok tražimo kristalić, zašto ne izaberete poklon za princezu Ami? Odniču je ga u veliki grad. Divna ideja. Prepustite to meni. Organizirat ću referendum svih psića u Pocketville-u i odabrat ćemo nešto fantamazgorično. Što god to značilo. Okej, krenimo. Spilja bez dna nas čeka. Da, izgleda. Zar se bojiš? Ja bojim? Pa ti se šališ. Samo se luđak ne bi bojao odlaska u spilju bez dna.